Evo mene da najavim besplatne tretmane za neograničen broj osoba. Znači u mjesecu Ramazanu očekivati da će ih biti mnogo više nego do sad što ih je bilo. Ja se nadam bar jedan sedmično, ako budem bio u mogućnosti bit će ih i više, koliko i kad, u koje vrijeme, ne znam, to ćete morati da pratite. Sve što morate da znate, odnosno što trebate da znate da se pristupa tim tretmanima, vrlo jednostavno, nije komplikovano i reći ću par rečenica. Znači, ne treba nikakvo pretplaćivanje ni na šta, ne treba nikakvo učlanjivanje u nekakve grupe ili bilo šta. Dovoljno će biti samo da lajkate i da pratite Facebook stranicu Omerović Bioenergija i kad vidite obavijest da će biti, da pratite taj video uživo koji će biti. Osnovno što treba da radite je da držite ruku na mjestu gdje je problem. Znači to, kad se budete tog osnovnog pravila pridržavali, ruka na mjestu gdje je problem, nećete doći u situaciju da pogriješite tokom tretmana. Znači nema nikakvih gluposti, konekcija, ovoga, onoga, slanja nekakvih, ne znam ni ja čega već tako šalje, pojma nemam, ne bih u to da ulazim. Osnovno je da stavite ruku, odnosno ruke na mjesta gdje su vam problemi i da držite, ne morate se koncentrisati ni na što, možete sjediti, ležati, hodati, mogu vam i drugi držati ruke, znači istovremeno možete držati ruke na više mjesta, vi sami normalno dvije ruke, ko ima dvije ruke, kome nisu otkinuli ruke, a ostali možete pozvati komšiju, rodbinu, prijatelje i ostalo da vam drže na više mjesta ruke. Znači možete sjediti, ležati, hodati, prekrstiti ruke kako hoćete, nasaditi se na glavu ako vam je tako lakše. Jedino osobe koje imaju blaže psihičke probleme, te osobe trebaju da se skoncentrišu na uzrok svog problema. Znači ako neko ima strah od velikog broja osoba koje iz ko zna kojih razloga, znači ne voli u masu ljudi ili straha od lifta i bilo šta, on treba da zamišlja to što mu uzrokuje taj njegov problem, da bude skoncentrisan na to i da drži ruke na mjestu gdje problem nastaje. Znači obično to bude u prsima, trbuhu, glavi ili kombinacija nečega od toga. Znači držati ruke gdje su problemi. Pitati se vjerovatno gdje sam, ko je bio ovdje, skontaće, ko nije, doće vrijeme kad ću i reći kad sam i gdje sam bio. Vidimo se uskoro u besplatnim tretmanima.